U Zagrebu je predstavljena nova izdavačka kuća, biblioteka i knjižara Citadela Libri. Nudit će naslove koji afirmiraju temeljne ljudske vrijednosti te objavljivati publicističke i znanstvene naslove iz područja kazališta, književnosti i povijesti. Danas je takvo stanje u umjetnosti i medijima da je kanon jako sužen na jednu vrlo usku sliku svijeta koja uopće nije ni točna, niti zadovoljava naše potrebe ni kao gledatelja, ni kao ljudi, dakle naše neke umjetničke ili kulturne potrebe. I ta uska slika je potpuno izbacila bilo kakvu afirmaciju temeljnih ljudskih vrijednosti, u nekoj želji da kritizira, da propituje društvo, otišla je u potpuno slijepu ulicu. Naslovi koji daju odgovore na neka važna pitanja, te oni koji su važni za razumijevanje povijesti i sadašnjosti, često nemaju prostora u glavnoj struji znanstvenog i publicističkog izdavaštva. Ovaj projekt pomoći će im da lakše dođu do čitatelja. Mislim da je Sanja Nikčević odlučila biti dosljedna svojem uvjerenju i da kani objavljivati dramske tekste za koje misli da su zapostavljeni, koji zavređuju da budu ponovno objavljeni ili koji nikad nisu bili objavljeni, da ih se na taj način prezentira i naravno neke od teoretičara koji su također ispali iz onoga što obično nazivamo kanonom, a koje bi bilo dobro ponovno povremeno pročitati i usporediti sa nekim drugim. Imamo dvije biblioteke, jedna je kazališna i s njom sada krećemo jer tek evo počinjemo. Prve dvije knjige će nam biti Kupareova prikazanja. Druga knjiga koju objavljujemo je Denis Peričić, spektakl Mirakuli sjete. U novoj knjižari, koja će se otvoriti sljedeće godine, osim prodaje, organizirat će se i razna predavanja koja će te knjige učiniti dostupnima i prepoznatljivima. Tu će biti i druge akcije u kojima će se čitatelji moći upoznati s raznim temama. Svakako će ovaj projekt unijeti svježinu u hrvatsko izdavaštvo, zato što postoji jedan inovativan pristup, a isto tako radi se o biblioteci koja je prvenstveno teatrološka, a o drugoj koja je iz područja povijesti. S obzirom da sam se bavila istraživanjem Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu i da planiram svoje istraživanje objaviti, dogovorila sam sa doktoricom Sanjom Nikčević da će to upravo biti u njenoj novoj izdavačkoj kući. Tako će se u ponudi knjižare naći razne knjige koje obrađuju kazalište i povijest, ali i hrvatski književni i povijesni časopisi na hrvatskom i stranim jezicima.